U tijeku je javno savjetovanje evaluacija Europske strategije za osobe s invaliditetom od 2010. do 2020. koje provodi Europska komisija. Cilj je saznati što građani i dionici misle o aktivnostima koje Europska unija provodi radi provedbe Konvencije UN-a o pravima osoba s invaliditetom i njihovog boljeg uključivanja u društvo. Znači, jedna od temeljnih vrijednosti Europske unije je uključivo društvo. Drugim riječima, svi građani bi morali imati mogućnost sudjelovati u svim sferama društvenog života, pa tako i osobe s invaliditetom. Odličan primjer uključivanja osoba s invaliditetom u sve sfere svakodnevnog života je Udruga slijepih Uska iz Karlovca. U tome su im korisni projekti iz Europskog socijalnog fonda. Ističe se dvogodišnji projekt pružanje usluge videćeg pratitelja osobama s invaliditetom. Europski socijalni fond je vrlo ozbiljna institucija gdje civilnom društvu i udrugama osoba s invaliditetom pruža priliku da osobe s invaliditetom uključimo u svakodnevni život, a u našem slučaju je to videća pratnja koja je neophodna kako bi slijepa osoba mogla kvalitetno živjeti. Zahvaljujući navedenom projektu, korisnici imaju pomoć pri obavljanju osnovnih životnih obaveza, ali i priliku uključiti se u brojne sportsko-rekreativne aktivnosti. Jedna od aktivnih članica je i mlada studentica Elena Mrkonja, koja je do sad iskoristila svaku priliku da isproba nešto novo. Prvo i najbolje, naravno, klizanje. To će uvijek biti najbolje i to mi se najviše svidjelo. Što smo ronili smo, nordijsko hodanje smo probali, igrali smo pikado, jahali smo. Bilo je tu još i kuglanja i rolanja koje se Eleni svidjelo jer je slično klizanju. Nakon klizanja i rolanja na trećem mjestu u Eleninim omiljenim sportskim aktivnostima je nordijsko hodanje. To mi se isto jako svidjelo i onako, tad baš kad smo to probali, sam odlučila steći kondiciju za klizanje i nordijsko hodanje mi je puno pomoglo u tome, pa evo, zato. Mirsad Bečirović i sam je aktivni sportaš i prva osoba s osvojenom zlatnom medaljom u tekvandou, te jedina slijepa osoba u svijetu koja je majstor džuda, tekvandoa i hapkida. Želim živjeti, želim istraživati život bez obzira na oštećenje vida, želim biti uzoran otac, imam kćer od 13 godina, jednostavno da pružim priliku i njoj i da bude ponosna na svoga oca i naravno da ovim svojim primjerom morate motivirati i druge biti jedan pokretač. Prema Bečirovićevim riječima, ono što je ključni problem organizacijama civilnog društva, osobito onima koje okupljaju osobe s invaliditetom, je nedostatak sustavnog financiranja. Gdje osobe s invaliditetom svaki dan treba imati dostupnost informacijama i da odrade svoje potrebe. To je prehrana, odjevanje i dostupnost informacija i tu su udruge osoba s invaliditetom prve, ta spona kojim će im olakšati život, ali ako nemate sustavnog financiranja, onda nažalost i ljudi koji rade u takvim organizacijama i osobe s invaliditetom ostaju bez tih usluga, naravno i svima zajedno nam je onda puno teže živjeti. Kroz Europsku strategiju za osobe s invaliditetom unaprjeđuje se njihov socijalni i ekonomski položaj u društvu. Aktivnosti iz navedene strategije usmjerene su na 8 područja, među kojima su zapošljavanje, obrazovanje, socijalna zaštita, zdravstvo, ravnopravnost i uključivanje. Trenutno su te aktivnosti koje su se provodile od 2010. pa sve do 2020. u fazi evaluacije, a Europska komisija je otvorila tu evaluaciju za širu javnost, pa ovim putem pozivam svu zainteresiranu javnost, u prvom redu osobe s invaliditetom, udruge koje ih zastupaju, javne institucije, da se uključe, da iznesu svoja mišljenja i svoja stajališta o politikama Europske unije u tom području, a to mogu činiti do 13. studenog. Prikupljene informacije komisiji će pomoći da u buduće politika zaštite osoba s invaliditetom bude djelotvornija i usmjerenija. Bitno je znati i osvijestiti činjenicu da danas 80 milijuna osoba sa invaliditetom živi u Europskoj uniji, a do kraja 2020. očekuje se da petina stanovništva će imati neku vrstu invaliditeta.
Europska komisija poziva sve da se do 13. studenog uključe u javno savjetovanje evaluaciju Europske strategije za osobe s invaliditetom od 2010. do 2020. kako bi poboljšala politiku zaštite osoba s invaliditetom.